Dobar dan I dobrodošli u novu emisiju Nikole Kneza globezoom. Danas vam predstavljamo odvjetnika I političara, čovjeka koji je pored prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana jedan od najzaslužnijih ljudi ostvarenja samostalne I nezavisne hrvatske države. Gospodin Vladimir ŠEKS bio jedan od inicijalnih osnivača Hrvatske demokratske zajednice, a 1991. I jedan od glavnih sastavljača novog ustava Hrvatske države. Godine 1992. Imenovan je državnim tužiteljem Republike Hrvatske. Obnašao je dužnost potpredsjednika vlade Republike Hrvatske od 1992. Do 1995. Godine, kao I dužnost predsjednika Hrvatskog sabora od 22. Prosinca 2003. Do 11. Siječnja 2008. Godine. Radi se nesumljivo o velikom čovjeku I slobodno možemo poentirati da je gospodin Vladimir ŠEKS velikan hrvatskog političkog života koji se svojim dijelima upisao u bogatu I slavnu povijest hrvatske državnosti, poglavito uspostavom I oživotvorenjem samostalne I nezavisne hrvatske države, višestoljetnog sna mnogih generacija našeg naroda. Poštovani gospodine ŠEKS, dobrodošli u našu emisiju. Već više od 30 godina baštinimo našu samostalnu I nezavisnu hrvatsku državu. Iako smo mlada demokracija u razvoju, naša je Hrvatska ostvarila gotovo sve svoje nacionalne, strateške, političke I državničke ciljeve. Vi ste jedan od najzaslužnijih ljudi koji su svojim radom doprinijeli ovom sjajnom povijesnom državničkom ostvarenju. Vjerujem da ste ponosni na svoj rad I na uspjeh naše Hrvatske. Hrvatsku politiku čvrsto formulira hrvatska vlada, joj je 6 godina će biti sada. Hrvatska se je pozicionirala u svijetu, u Europi I svijetu, kao zemlja stabilne demokracije, sigurne demokracije. Prije jednu godinu dana izašao je jedna ekspertni članak profesor Mirjane Kasapović, koja je koristeći rezultate istraživanja najreprezentativnijih evropskih institucija poentirala da je Hrvatska jedna od najuspješnijih zemalja u svijetu. Jer zemlja koja je prošla unatrag 100 godina kroz nekoliko teških krvavih ratova od Prvog svjetskog rata do Drugog svjetskog rata do Domovinskog rata koja je prošla bez ikakvih prijatelja I saveznika samo sa mnoštvom neprijatelja ili ravnodušnih promatrača koja je uspjela ostvariti I pobjedu u Domovinskom ratu koja je uspjela ući u sve evropske euroatlantske integracije, da je to zemlja koju treba mjeriti, koja je prošla krvavi put preko totalitarnih zločinačkih diktature, od komunističke diktature, srpske diktature, unatoč svemu tome da smo se u 30 godina da smo prihvaćeni kao jedna stabilna, priznata I poštovana evropska zemlja. To je bio trnoviti put Hrvatske I hrvatskog naroda. Kada sam ja toga 8. listopada 1991. godine
nakon što sam pročitao od mene sastavljenu tu izjavu od 8. listopada o raskidu državno-pravnih sveza i kada se zapjevala hrvatska himna, rekao, skinuli smo s vrata teški mlinski kamen koji nas je unatrag 70 godina vukao u ponor. Riješili smo se jugoslavenskog okova. I to je bila ključna presudna uloga Hrvatske demokratske zajednice i predsjednika Tuđmana. Dva su temelja za uspjeh Hrvatske demokratske zajednice. Bilo je u Europi i u svijetu puno naroda koji nisu uspjeli ostvariti svoju nacionalnu slobodu i nezavisnost. Bilo je i u Hrvatskoj i u Jugoslaviji puno državnika, puno političara koji su imali plemenite zamisli i težnje, ali nitko do HDZ-a, nitko do Tuđmana nije uspio pronaći ključ kako doći do slobode i nezavisnosti. Kako? I na koji način doći? Kraj nesklonosti svih. I unutar Jugoslavije za tako nešto, a posebno izvan. Koji je to čarobni štapić? Jedan jedini, može se sažeti u to, da se na čelu Hrvatske nije našla osoba sa takvim značajkama koje je imao Franjo Tuđman, ne bi došlo do stvaranja slobodne i neovisne Hrvatske države, koji je kao državnik, kao političar, kao povjesničar znao kako pronaći put u tom labirintu, kako upotrijebiti sva teška i krvava povijesna iskustva zbog kojih hrvatski narod nije ostvario svoju slobodu i nezavisnost i svoju demokraciju, da nije bilo programa Hrvatske demokratske zajednice sa dva uporišna mosta. Jedan je nacionalna pomirba hrvatskog naroda. Prvi puta u sveukupnoj hrvatskoj povijesti Hrvati su se borili pod jednom zastavom. Nije bilo jednih protiv drugih, kao što je bilo u Drugom svjetskom ratu, gdje su se borili Hrvati jedni protiv drugih, krvarili jedni protiv drugih, da bi rezultat toga bila komunistička diktatura. I drugo, što je najvažnije i bitno, je nacionalna pomirba i zajedništvo domovinske i iseljene Hrvatske. Isti broj u Hrvatskoj Hrvata, isti broj je Hrvata ili njihovih potomaka je bio u dijaspore. Drugoj, trećoj ili četvrtoj generaciji. I da nije bilo te nacionalne pomirbe, ne ideologija, nego Hrvata, da nije bilo te strahovite pomoći, bitne pomoći, presudne pomoći. Kada su se u SAD-u, u Njemačkoj, održavale velike demonstracije u korist priznanja Hrvatske, protiv rata u Hrvatskoj, pomoć Hrvatskoj, kada su brojni Hrvati u dijaspori od Američkog kongresa, Australijskog parlamenta, Njemačkog i drugih pomagali da se upozna prava priroda krvožednog rata protiv Hrvatske. I što je prava narav toga zločinačkog srbijanskog plana i njihove divljačke oružane zločinačke agresije. Ne samo financijska pomoć koja je dolazila iz dijaspore, pošiljke oružja, pošiljke svega potrebnoga. Taj amalgam je značilo da će Hrvatska pobijediti, Hrvatska je pobijedila.
Koju godinu smatrate prijelomnom u novijoj hrvatskoj povijesti? Kako ste vi osobno dočekali 1990. godinu? Godina 1971. godina je bila jedna prijelomna godina u novijoj hrvatskoj povijesti. To je bio početak hrvatskog proljeća, kada su se u cijeloj Hrvatskoj, u Jugoslaviji, već počele naslućivati velike promjene koje su težile u pogledu hrvatskog naroda jednoj većoj demokratskoj inicijativi da se u okviru Jugoslavije još uvijek da se ostvari što veća prava i samostalnost hrvatskog naroda i da se ublaži represivni totalitarni režim kojim je diktirala komunistička partija. Na tom valu sam ja 1971. godine u lipnju u svojstvu zamjenika okružnog javnog tužitelja Osijeku prvi i jedini u cijeloj komunističkoj Europi od Sovjetskog saveza, Čehoslovačke, Bugarske, Mađarske, Rumunjske, Albanije, Jugoslavije, jedan i jedini koji su sudio drznuti i napasti komunističku političku policiju UDBA. Ja sam pokrenio istragu protiv UDBA, protiv službe državne sigurnosti, jer je nezakonito odnosila tisuće i tisuće pisama iz Osječke pošte u službu državne sigurnosti u Osijeku, gdje su ta pisma otvorana, kontrolirana, gdje su prisluškivani politički razgovori telefonski, gdje je UDBA nastojala kontrolom pisama doći do korespondencije između hrvatskih političkih emigranata i Hrvata u Hrvatskoj. Iako je bilo nesporno, iako sam dokazao da je radila UDBA protuzakonito, došlo je Karađorđevo, došlo je slom hrvatskog proljeća i ja sam tada bio prisiljen odstupiti sa tog mjesta zamjenika okružnog javnog tužitelja. Maknut sam iz pravosuđa i proglašen sam državnim neprijateljem broj 1. Samo zahvaljujući tome što sam sačuvao zapisnik o saslušanju pred istražnim sucom načelnika službe državne sigurnosti UDBA-e u Osijeku, u kojem je on priznao da su radili nezakonito, sam se spasio i tamnice i još nečega trećega političke i osobne likvidacije. Nakon toga tih 70. godina do 80. godina sam djelovao kao odvjetnik da bi me konačno 81. godine uz pomoć policijskih provokatora sam bio osuđen za neprijateljsku propagandu i strpan u Staru Gradišku. U Staroj Gradiški do sada sam bio kritičar režima, ali u Staroj Gradiški sam postao zakleti neprijatelj jugoslavenskog komunističkog režima, gdje sam se zakleo da ću jugoslavenski komunistički režim, Jugoslaviju kao državu, rušiti svim sredstvima, i riječju, i govorom, i dinamitom. Svim sredstvima. I tada sam posebno došao na tapet gdje su me razna glasila, komunistička, oglašavala kao jednog od najvećih i najopasnijih neprijatelja socijalizma i komunističke Jugoslavije, komunističke Hrvatske. I u tome, koncem 86. 7. 8. na izlasku iz Stare Gradiške, sam postao jedan od prominentnih boraca za ljudska prava, postao sam član Amnesty Internationala, Međunarodne Helsinške federacije za prava čovjeka, Međunarodnog udruženja za ljudska prava iz
Njemačke, gdje sam uporno ukazivao i dokazivao na totalitarnu narav jugoslavensko-komunističkog režima, pozivao zapadne vlade da uskrate kreditnu i financijsku pomoć Jugoslaviji, pišući im o različitim masovnim povredama građanskih ljudskih prava u Jugoslaviji, apelirajući od Amerike do Velike Britanije, do Njemačke, da nikakvi apeli na poštivanje ljudskih prava ne mogu utjecati na jugoslavenski komunistički režim. Jedini jezik koji ne razumiju, to je ne dajte im, uskratite im kredite, uskratite im financije, to će jezik koji će oni moći razumjeti. Od 81. do 89. uključujući još i 90. godinu, me režim označava kao najopasnijega neprijatelja po njih. Tisuće i tisuće stranica brojnih izvješća i republičke i savezne udbe i njihovih tijela ukazuju na mene kako sam ja postao jedan najopasniji protivnik režima koji korespondira sa sveukupnim zapadnim strukturama i da sam najopasniji protivnik u radi narušenja jugoslavenskog komunističkog režima. I u tom ozračju ja dočekujem 89. 89. godinu kada počinju gibanja tada i u Hrvatskoj, posebno i u Sloveniji, i kada se ruši Berlinski zid. Kakva je bila situacija nakon pada Berlinskog zida u Hrvatskoj, odnosno tada još uvijek u Jugoslaviji? Kako je bilo raspoloženje Hrvata prema tim procesima dezintegracije komunističkih političkih blokova? Rušenje Berlinskog zida je bio startni pucanj svim demokracijama u jugozapadnoj Europi da je led krenio. U onom smislu da se kreće, da će se, narušava se monolitnost istočnog sovjetskog bloka, dolazi do raspada Sovjetskog saveza, dolazi do demokratskih gibanja od Čehoslovačke, Poljske, Rumunjske, Mađarske, a na redu je Jugoslavija, na redu je Hrvatska. U Hrvatskoj komunistička partija Hrvatske zabila je kao noj glavu u pijesak i jednostavno ne daje nikakav odgovor na već prijeteću, rastuću Miloševićevu imperijalnu srpsku politiku koja teži prekrajanjem jugoslavenskog sustava i stvaranjem Velike Srbije. Komunisti Hrvatske ne daju tome nikakav otpor. Zavili su se u neku šutnju. I tada nastupa Hrvatska demokratska zajednica kao izlaz otpora prema velikosrpskoj političkoj, a kasnije bit će ubrzo i vojnoj agresiji, kao odgovor na šutnju hrvatskih komunista koji mirno promatraju kako Srbija uništava autonomne pokrajine i Kosovo i Vojvodinu, kako prisvaja vlast u Crnoj Gori, u Vojvodini, kako ide prema, kako se primiče prema hrvatskim granicama. I tada u veljači 89. godine Franjo Tuđman sa jednom skupinom nas izlazi sa prednacrtom inicijativnog kruga za osnivanje Hrvatske demokratske zajednice u društvu hrvatskih književnika i tada prvi puta Hrvatska izlazi Hrvatska demokratska zajednica izlazi na
političku cijenu, još je ona u osnutku. Vjerujem da ste zatekli jugokomuniste na lijevoj nozi. Kakav je bio njihov odgovor na pojavu nove konkurentne političke opcije? Sa svih strana jedna baražna bitnička vatra iz svih komunističkih glasila, od Hrvatske komunističke partije, Beogradske, boraca, razno razni, sve skupa, optužuje nas da ponovo pokušavamo revitalizirati nezavisnu državu Hrvatskoj i ustaški režim. Prijete nam progonima, zatvaranjem, ubojstvima, ali taj put se više nije mogao zaustaviti. Vi ste jedan od inicijalnih osnivača Hrvatske demokratske zajednice koja je iznijela povijesno oživotvorenje hrvatske državnosti, samostalne i neovisne Republike Hrvatske. Opišite nam taj povijesni trenutak osnivanja HDZ-a, kako je to izgledalo i koji su bili izazovi. To je bilo 22. i 23. veljače, mislim 89. godine, 17. lipnja se osniva Hrvatska demokratska zajednica. Prva nam je policija, SUP, zabranili osnivačku skupštinu koju smo htjeli smo imati u Lisinskom, to su nam uskratili, pa su nam uskratili u Panoramu sa obrazloženjem koje spada u red nevjerojatnih bisera da bi osnivačka skupština Hrvatske demokratske zajednice sa svojim nastupom, svojim programom, da bi ona povrijedila same osnivače. Dakle, da bi mi bili uznemirani sa našim nastupima i sa našim govorom. Mi smo jednim manevrom to izigrali i osnovali smo na javnom mjestu Hrvatsku demokratsku zajednicu za desetak minuta. Desetak minuta na Jarunu predsjednik Tuđman je u dogovoru sa našim četvoricom, petoricom rekao, ako nas policija nahrupi i uhapsi, uzmimo da je Hrvatska demokratska zajednica osnovana, prihvatili smo program, statut, izabrali Tuđmana za predsjednike, nas četvoricu za potpredsjednike, predsjednika izvršnog odbora, i bilo je gotovo. Ja sam iz Osijeka doveo 28 od 49 i mi smo tada ustoličili Hrvatsku demokratsku zajednicu. Kako su na to reagirali čuvari Jugoslavije? Odmah su se javili brižni čuvari Jugoslavije i komunizma da nas treba zatvoriti, zabraniti, jer nije više išlo. Mi smo nicali poput gljive, poput gljiva, ustrojavali smo ogranke Hrvatske demokratske zajednice i u cijeloj Hrvatskoj, ustrojavali smo je i u Bosni i Hercegovini. Koncem 89. godine ja odlazim u Australiju, bio sam 2,5 mjeseca. Cijeli australski kontinent sam premrežio sa osnivačkim skupštinama ogranaka Hrvatske demokratske zajednice od Brisbanea, Melbournea, Sidneja, Pertha, Adelaidea. Tuđman je išao u Kanadu i Sjedinjene Američke Države. Ja se vratio, onda smo imali, još sam osnovo ogranke u Francuskoj, u Parizu, u Lyon, Nisi i u Göteborgu, u Stockholmu. I imali smo veličanstveni prvi sabor Hrvatske demokratske zajednice 24. i 25. veljače 89. godine, gdje sam ja u ime 200 izaslanika sabora predložio predsjednika Tuđmana za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, što je oduševljeno prihvaćeno. Ja sam tada izabran za jednog od potpredsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Vi ste bili otac novog Hrvatskog ustava. Recite nam malo više o tome. Ja sam imao izlaganje na temu novi Hrvatski ustav, gdje sam buduću Hrvatsku projektirao kao zemlju parlamentarne demokracije, višestranačke,
demokracije, na koje je čelu predsjednik Republike, koji je vrhovni zapovjednik oružanih snaga, predsjednik Republike imenuje mandatara, premijera, ministre, na čelo trodiobe vlasti, izvršnu, zakonodavnu, sudbenu vlast i kraj komunizma. Kraj komunizma, kraj komunističkog režima. Tada nas isto režimska glasila žestoko napadaju, da je to povampirenje NDH, da nas treba zabraniti, uhititi. Ivica Račan tada daje jednu znamenitu izjavu da je HDZ stranka opasnih namjera. To je bio poziv policiji, sudovima, tužiteljstvima da nas zabrane i uhite. Kuju se planovi da bi 50-ak najistaknutijih dužnosnika HDZ-a trebalo likvidirati. Jedan dio zatvoriti, osuditi na dugotrajne zatvorske kazne 20 godina strogog zatvora, a dio likvidirati. To su radili službe državne sigurnosti i Beograda i Zagreba, ali su već procijenili da je hrvatski zamah uzeo toliki da bi to izazvalo građanski rat u Hrvatskoj. Mi smo se već bili i potajno naoružavali. Nije bi bilo Boga dragoga da bi se mi predali i da bi dopustili da nas policija da hapsi i da nas se razruža i da nas se zatvori. Komunisti su bili izgubili potpuni moral da brane svoju državu i svoj režim. Predali su se. Jedan dio njih je, jer im je Milošević je njima radio u glavi, jedan dio njih je počeo plaziti na hrvatsku stranu. Potajno, tiho. I kada smo pobjedili na izborima, komunisti su stvorili sabor, komunistički sabor je donio zakon kojim je uveden izborni zakon po većinskom izbornom načelu, pa sa malim brojem izbornih jedinica. Oni su vjerovali i nadali se da će oni biti pobjednici izbora. Grdno su se prevarili, iako su dobili veliki broj glasova, ali taj izborni sustav i doveo do toga da je HDZ ostvario apsolutnu dvotrećinsku, skoro tričetvrtinsku većinu. Tada je bila, su bila tri doma Hrvatskog sabora, društveno-političko vijeće, vijeće udruženog grada i vijeće općina. Mi smo dobili strahovitu prevagu. Formirali smo vlast, Tuđman 30. svibnja smo formirali vlast, Hrvatski sabor je izabrao predsjedništvo Republike. Predsjednik predsjedništva je bio Franjo Tuđman, 4 potpredsjednika, predsjednika sabora, potpredsjednike sabora, ja sam bio jedan od potpredsjednika sabora, i mi smo tada započeli politički život.
Sjećam se da je 1991. godina bila kritična za opstanak neovisne Republike Hrvatske. Sjećanj 1991. godine je bio jedan od najkritičnijih dana gdje se radilo biti i ne biti. U Beogradu je generalštab JNA i srbijansko vodstvo i predsjedništvo SFRJ, koje je imalo dominantnu ulogu gdje su imali Srbi i Crnogorci, su donijeli odluku da se u Hrvatskoj uvede državni udar, uvede izvanredno stanje i glavni kolovođa Tuđman, ja i drugi, da se po kratkom postupku jedan dio strijelja, drugi dio da se osudi na višegodišnje doživotne zatvorske kazne. Taj državni udar je propao jer jedan član predsjedništva, Srbin iz Bosne i Hercegovine, Bogić Bukićević, nije dao ruku za to. I srbijansko vodstvo, Milošević, Jović i generalštab JNA nisu mogli provesti tu odluku da izvrše državni udar i da eliminiraju hrvatsko državno vodstvo. Tada počinje još žešća, još teža agresija na Hrvatsku, širi se oružana pobuna i ona se otvoreno svrstava na stranu i postaje zapravo srpska vojska. Mi se nenaoružani, bili smo razoružani, ipak borimo i kroz cijelo to ljeto, u ljeto 90. i ljeto 91. 91. godina je bila ključna godina. To je bilo pitanje biti ili ne biti, ne samo opstanku Hrvatske države, nego opstanku, biološkom opstanku hrvatskog naroda. Kako su na sve to gledali Amerikanci? Vele sile, Sjedinjene Američke Države, Engleska, Francuska, Njemačka, ne daju ni pet para za hrvatsku državnu nezavisnost. Oni podupiru na sve moguće načine Jugoslaviju, želeći sačuvati jugoslavenski okvir. Njihova logika je bila ta, ako dopuste rastvaranje Jugoslavije, da će to biti jedan okidač i za potpuno gašenje u dramatičnim okolnostima raspad, krvavi raspad Sovjetskog saveza. Htjeli su spriječiti raspad Jugoslavije, ali u isto vrijeme protiveći se hrvatskim i slovenskim težnjama za nezavisnošću, iako smo i Hrvati i Slovenci, iako smo predlagali na jugoslavenskoj razini politički dogovor o preustroju Jugoslavije u konfederalnu državu, demokratsku konfederalnu državu, to Milošević je odbio. Milošević i Crna Gora već potpuno pod srpskom kontrolom. Makedoniju niko ništa nije ni pitao. U Bosni i Hercegovini je bila u dubokom vrenju. Dakle, odbijen je plan Hrvatske, predsjednika Tuđmana, da se i Hrvatske demokratske zajednice, da se Jugoslavija transformira u demokratsku konfederaciju. 21. lipnja 1991. godine američki državni tajnik James Baker je u Beogradu i on razgovara sa slovenskim i hrvatskim vodstvom. Slovenskim koji vodi Kučan, hrvatskim koji vodi Tuđman. I tada im prijeti da se niste usudili proglašavati samostalnost, neovisnost. Mi vam nećemo pomoći
u tome i nećemo maknuti prstom ako Jugoslavija, ako Jugoslavija reagira. Jugoslavi su zaprijetili mekano, nemojte samo uporabiti prekomjernu silu. Tuđman se vratio u Zagreb. Ja sam imenovan za predsjednika, bio sam predsjednik Ustavne komisije i za predsjednika ekspertne radne skupine koja je zadaća pripremiti Hrvatsku za potpunu samostalnost i suverenost. Ja sam izradio ustavnu odluku kojom se Hrvatska proglašava suverenom i samostalnom državom. Uz mene su bila još 3-4 naša istaknuta člana, ali glavni autor sam ja te ustavne odluke o suverenosti i samostalnosti Hrvatske. I 25. lipnja 1991. godine u Hrvatskom saboru ja sam predložio Hrvatskom saboru donošenje te ustavne odluke. Koje su bile osnovne značajke te ustavne odluke? 4 su točke bitne, ključne u toj ustavnoj odluci od 25. lipnja. 1. Hrvatska se proglašava suverenom i samostalnom državom. 2. Hrvatska pokreće postupak za razdruživanje od SFRJ, pokreće postupak za međunarodno priznanje. I 4. Ustav i zakon Jugoslavije vrijede samo utoliko ukoliko nisu u suprotnosti sa hrvatskim ustavom i hrvatskim zakonima. Na toj sjednici je u ime SDP-a komunista Ivica Račan predložio da Republika Hrvatska istovremeno sa pokretanjem postupka razdruživanje pokreće postupak i udruživanja u novi savez jugoslavenskih republika. Ja sam se tome, još mi zastupnici iz HDZ-a, žestoko tome usprotivili, rekli, kao što je Starčević govorio, ni pod Bečom, ni pod Peštom, a Radić ni pod Beogradom, pa nećemo mi valjda sada ići ponovo u naručje Beogradu. Račan je to objašnjavao da to ni Amerika, ni Njemačka, ni Velika Britanija, ni Evropska zajednica neće priznati i da će Hrvatsku staviti na crnu listu i Sloveniju, da ćemo biti izopćeni međunarodno, da niko neće priznati, da će to biti od svjetske politike uzeto kao jedan separatistički, secesionistički akt na koji će Beograd moći uspješno disciplinirati i reagirati. I onda je Račan pozvao svoje zastupnike da napuste sabornicu. Kad sam ja odbio njegov prijedlog da napuste sabornicu i on je sa jednim dijelom izašao van iz sabornice, ostalo ih je 48 iz komunista koji su svi glasovali protiv ove odluke, službene odluke Hrvatske demokratske zajednice. Jedan je ostao i glasao za to, Marko Vlašić Kiće sa Korčule, i mi smo donijeli tu ustavnu odluku kojom se Hrvatska proglašava suverenom i samostalnom državom. Tada smo donijeli i ustavni zakon za provedbu te ustavne odluke i donijeli smo i povelju o pravima Srba i drugih nacionalnosti. Europska tada zajednica i Amerika su strahovito inzistirali na tome da Srbi kao kolektivna zajednica dobiju vrlo jaka prava
kako u predstavničkim tijelima, dakle u parlamentu, tako i u tijelima lokalne samouprave, u državnoj vlasti, u sudbenoj vlasti, u upravnoj vlasti na razini države. Opišite nam uvjete pri donošenju odluke o raskidu državnih pravnih sveza Republike Hrvatske sa Jugoslavijom. Zašto je ta odluka važna? Srbi su okupirali JNA Baranju. Bili su na domaku, u Vukovaru se vodile žestoke borbe, Vukovar, Vinkovci i Đakovo, sve to plamtilo u toj istočnoj Slavoniji. Mi smo se držali sa 100 puta nadmoćnim neprijateljem. I još nam tome, uz pomoć saveznog sekretara Jugoslavije za vanjske poslove Budimira Lončara, Vijeće sigurnosti donosi embargo na oružje Hrvatske i Slovenije. Srbija ima koliko hoće, šta će njima embargo kad imaju sve. Nas koji smo razoružani još nam uvoze embargo. Mi se snalazimo na stotine različitih načina da dođemo do oružja, posebno bitnoga. Dio se osvaja, osvajamo kasarne razne, dobijamo mi i topništvo, dobijamo mi puno kvalitetnoga veće oružja. I to se rasplamsava, ta strahovita, strahovita bitka. A za vrijeme tog moratorija ništa ne čini ni Amerika, ništa ne čini ni Velika Britanija da pomognu Hrvatskoj. Da pomognu Hrvatskoj. I politički, diplomatski. Oni još uvijek lutaju nekim fantazijama da bi se mogla očuvati Jugoslavija. Dolazi 7. listopad. Kraj moratorija. I isticao 7. listopada. 7. listopada Jugoslavenska armija, Jugoslavenski generalštab izvode jedan teroristički napad u kojem su putem zrakoplovstva raketnim udarom na Zagreb obezglaviti hrvatsko državno vodstvo, ubiti hrvatskog prvog predsjednika i ljude koji su bili uz njega. Tad su bili uz njega i Ante Marković koji je bio predsjednik savezne vlade, bio Stipe Mesić koji je bio predsjednik predsjedništva, već propale države. Promašili su vrlo malo te rakete. Dvije druge rakete su bile usmjerene na zgradu Hrvatskog sabora, koje su promašile, gdje se sastojalo vodstvo Hrvatske, klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, dio Hrvatske vlade. I, dakle, trebalo je ubiti cjelokupno hrvatsko državno vodstvo. To im nije uspjelo, to nije prošlo i mi smo odmah 8. listopada na nejavnom mjestu organizirali donošenje definitivne, konačne odluke o nezavisnosti Hrvatske. Ja sam bio autor te odluke od 25. lipnja 1991. godine. Kako je bila ta, kako je došlo do te odluke? U dogovoru s predsjednikom Tuđmanom, odmah nakon toga atentata, ja sam sastavio, zajedno s njime, sastavio sam tekst odluke o proglašenju Hrvatske suverenom i samostalnom, potpunom suverenom i samostalnom državom.
predsjednik sabora Žarko Domljan je vodio tu sjednicu. Ja sam izložio prvo prijedlog te odluke i nakon toga se razvila rasprava. U to je predsjednik Tuđman pozvao na hitno vijećanje predsjednika sabora, predsjednika vlade Gregorića, potpredsjednika vlade Ramljaka i ja sam preuzeo predsjedanje sjednicom Hrvatskog sabora negdje oko 20 sati i 5 minuta. I onda sam stavio na dnevni red prijedlog odluke, odluka o raskidu državno-pravnih sveza Republike Hrvatske sa Jugoslavijom. Istu onu odluku na isti način kao što je Hrvatski sabor 29. listopada 1918. godine donio odluku o raskidu državno-pravnih sveza Hrvatske sa Austro-Ugarskom. I ja sam tu ustavnu odluku na taj način koncipirao. Republika Hrvatska danom 8. listopada raskida državno-pravne sveze sa bivšom kojima je bila vezana, skopčana sa bivšom Jugoslavijom. Republika Hrvatska proglašava da je na nju izvršena oružana agresija od strane Srbije i takozvane Jugoslavenske armije. Jugoslavensku armiju proglašavamo okupatorskom i agresorskom vojskom. To je bio definitivni, konačni, neopozivi. Taj dan je se kasnije obilježavao kao dan nezavisnosti. Hrvatska nije postala nezavisna država, samostalna, slobodna, nezavisna država, proklamacijom 25. lipnja 1991. godine, jer tada je stajalo da pokrećemo postupak razdruživanja, nego sada, 8. listopada, kada kažemo Republika Hrvatska raskida sve državno-pravne sveze, ne priznaje više ni jedno tijelo bivše SFRJ, ni jedan akt bivše SFRJ. Dakle, potpuni, definitivni raskid, to je označavalo de facto i de jure potpunu nezavisnost. Donijeli smo još i zaključke gdje smo vezali vladu i sva druga državna tijela da pruže maksimalnu pomoć napadnutom Vukovaru. I ovo su bili zaključci da je na Hrvatsku izvršena oružana agresija. Kasniji dan, danas još mnogi različite političke, najobičnije neznalice, prigovaraju zašto Hrvatska nije navijestila rat Srbiji te 1991. godine. Pa nismo bili priznata država. Nismo bili država, dakle, ni međunarodno priznata. I navijestiti rat, da jedna federalna jedinica navijesti rat saveznoj državi, da savezna država može po međunarodnom pravu upotrebiti svoju oruženu silu da skrši i slomi oruženo, disciplinira tu neposlušnu federalnu jedinicu. Kako je i pod kojim uvjetima došlo do međunarodnog priznanja Republike Hrvatske? Kada je ta tragedija Hrvatske, hrvatskog naroda, doživljavala vrhunac, tada se je svijet malo i trgnio. Ali šta su tražili? Tražili su posebno Sjedinjene Američke Države i Evropska zajednica, glavne evropske vile sile, tražili su jednu od ključnih stvari da bi priznali Hrvatsku, donošenje ustavnog zakona o pravima Srba u Hrvatskoj. 4. prosinca 1991. godine.
i Hrvatska je donijela taj ustavni zakon o pravima Srba kao kolektiviteta, gdje su im priznata različito, bilo široki registar prava, od prava na zastupljenost u državnim tijelima, sudbenoj vlasti, zakonodavnoj vlasti, lokalnoj, regionalnoj samoupravi. To je bio strahoviti pritisak i rečeno je, nema priznanja Hrvatske ako to ne napravite. Uvijek su polazili od toga da se mora zadovoljiti Srbe da bi onda došlo do nekoga mira. Mi smo donijeli taj ustavni zakon. I to uz obećanje o prekidu vatre, uz donošenje toga ustavnog zakona o pravima Srba i drugih nacionalnih manjina, je došlo do priznanja Hrvatske. Bez toga ne bi došlo do priznanja Hrvatske. To mi je odgovor na pitanje zašto je u kasnijem slijedu se Srbima u Hrvatskoj su se davala određena prava. To je to. I sad gledajte, mi imamo 91. ili 92. početkom počinje proces međunarodnog priznanja Hrvatske, taj proces ide i Hrvatska postaje međunarodno priznatom državom, ulazi u članstvo Ujedinjenih naroda, organiziramo se vojno i postupno Hrvatska počinje doživljavati sve veće i veće pobjede u Domovinskom ratu. Od različitih vojnih operacija, manjeg intenziteta i lokaliteta, do Maslenice, Majstrala, do Bljeska i konačno Oluje. Kada se slama pokušaj srpske paradržave u Hrvatskoj. Da li ovdje mislite na plan Z4? Amerikanci, američki veleposlanik Galbraith, zajedno sa ruskim veleposlanikom, pokušavaju još jedan očajnički napor da izađu u susret Srba. Stvaraju plan Z4, kojim su Srbi u Hrvatskoj trebali dobiti praktično status poludržave. Srbi nisu htjeli uzeti ni ruke taj plan Z4. I kada su konačno to Srbi definitivno odbili, onda smo išli sa Olujom i bio je kraj te srpske paradržave. Nakon rata i konačne uspostave mira počinje jedna perfidna kampanja protiv hrvatske državnosti po vanjskim, ali i unutarnjim slugama raznih interesnih grupa. Tko su bili akteri protudržavnog djelovanja?
Nad Hrvatskom se već jedno stoljeće odvija jedan kobni usud, a to je utjecaj stranog čimbenika ili faktora na kreiranje Hrvatske države, državnosti, slobode i nezavisnosti. Brojni politički čimbenici izvan hrvatskog horizonta su nastojali utjecati i formulirati kako na hrvatsku sudbinu. Ostavit ćemo se do 90. godine, što je sve rađeno. 90. godina. 90. godina. 91. 2. 3. 3. godina. Gdje američka administracija, Republikanski institut američki, Šoroš i njegova fundacija Šoroš sam izjavljuje u medijima njihovim, to nas prenose, da je njegov cilj srušiti diktaturu Franje Tuđmana i diktatora Franju Tuđmana. 99. godine američka administracija poziva u goste hrvatsku oporbu, SDP, Hrvatsku socijalno-liberalnu stranku, njihove čelnice. Oni idu na instrukcije u Washington. Cijelj instrukcija je kako ih naoružati i kako ih osposobiti za rušenje HDZ-a i Franje Tuđmana. '95. godine američka administracija Madeleine Albright i druge upire sve svoje snage, financira oporbu, podučavaju, daju potporu, financiraju kroz medije, daje im novčanu potporu njihovim čelnicima kako da budu uporni, kako da sruše HDZ. Predsjednik Tuđman po dolasku iz bolnice Walter Reed drži onaj znameniti govor u kojem osuđuje i crvene, i žute, i zelene vragove i Jude koji se prodaju za Judine škude. Svi su se oni natjecali, cjelokupna tada oporba, bilo koje vrste, pa i sve skupa, kako da naškode i sve skupe da unište Hrvatsku demokratsku zajednicu, da ju svrgnu i bigaju. Mene poziva američki veleposlanik William Montgomery. Kod sebe na ručak tu u paviljon u Zagrebu i nakon nekoliko minuta tek nam je bio poslužen konjak. Kažem, Amerikanci su odlučili maknuti HDZ i Tuđmana sa vlasti, kaže, bježi s tog broda koji tone, da te ne potone s tobom. Ja mu kažem, bio čaša s konjakom, ja uzim tu čaša s konjakom, bacim u zid, kažem, fuck you off, you bloody cripple. I prinesem to Tuđmanu. Dakle, oni su radili sve, maknuti Tuđmana, financirali. 94. ili 5. ili 6. godine, kao potpredsjednik vlade, na zadnjem razgovoru Tuđman, Šarinić, ja sam potpredsjednik vlade, i Lord Owen. Lord Owen kaže u jednom trenutku predsjedniku Tuđmanu, znaš, bilo bi dobro da predsjedniče, da malo relaksirate situaciju sa Miloševićem, da mu prepustite Baranju.
ja mu opet ponavljam to, kažem, bloody cripple. Fuck your madam. Fuck your madam. Ja, on, onom engleskom, perfidnom, kažem, zašto me mrziš? Ja, no. You are disgusting. Dog. Bloody dog, disgusting. Your mother and your great mother. Kako ocjenjujete rad i djelovanje američkog veleposlanika Petera Galbraitha za vrijeme njegova rada u Hrvatskoj? Peter Galbraith se je naknadno pokajao i odustao od svojih različitih izjava. Peter Galbraith 4. travnja 1992. godine on dolazi iz SAD-a, još je dužnosnik visoki u State Departmentu i daje uputu generalnom konzulu Ajniku, generalnom Ajniku u Zagrebu. I taj Ajnik u ime američke vlade prosvjeduje kod predsjednika Tuđmana jer se dio hrvatskih snaga nalazi u Bosanskom Brodu u vrijeme kada srpska armada ide pregaziti Bosnu i Hercegovinu, kada Alije Izetbegović spava i kada se stotinjak hrvatskih vojnika nalazi u Bosanskom Brodu. Galbraith po uzoru na, po naputki Ejnika, ulaže protest protiv Hrvatske, hrvatskoj vladi, radi nazočnosti jedne postrojbe u Bosanskom Brodu. Peter Galbraith, 94. ili 5. godine, ne znam da li još ne sa pozicije veleposlanika u Hrvatskoj, sve radi da Hrvatska pristane na one Kotareve, da se Hrvatskoj da sve moguće, u Srbiji da sve moguće beneficije. On je zajedno sa ruskim veleposlanikom Kerestedžijancem autor plana Z4. Plan Z4 je Srbima osiguravao što? Osiguravao je srpsku državu u Hrvatskoj. To znači da u Hrvatskoj da postoji te srpske republike, srpska, Republika Srpska Krajina, koja je imala svoga predsjednika republike, imala svoju vojsku, imala svoju žandarmeriju, svoju nacionalnu gardu i svoju monetu. I to Galbraith forsira taj plan Z4. Galbraith je otišao u Knin predati taj plan Martiću i družini. Ovi su odbili to uzeti u ruke. Galbraith u okviru tog plana Z4 najavljao se kod mene na razgovor. Ja mu dajem termin na razgovor. Taj određen dan u 10 sati od mene u saboru. On dolazi u 10:05 minuta. Meni tajnica kaže, stigao je gospodin veleposlanik Galbraith. Ja kažem, uvedite ga u kabinet. On je ušao i sjede. Ja kažem, zašto sjedite? Ne morate sjediti, kažem. Vaše vrijeme je isteklo. Isteklo. Slobodni ste, izvolite. Otići. Kažem, pa promet je bio. Promet me ne zanima, kažem ja.
Kažem, ja sam veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u Hrvatskoj. Kažem, to mi je poznato, kažem. A ja sam potpredsjednik Hrvatskog sabora. Dobili ste termin u 10 sati. Trebali ste predvidjeti mogućnost prometa i svega skupa. Sad ste slobodni. Pozdravljam vas, potpredsjednik Hrvatskog sabora, koji drži do dostojanstva Hrvatske i hrvatskih zastupnika i Hrvatskog sabora, uz svoj respekt tako jednoj velikoj veličini i umišljenoj veličini kao što ste vi, gospodine Galbraith. Kada je puno godina kasnije je priznao javno, on je u ime Sjedinjenih Američkih Država prijetio Hrvatskoj, Tuđmanu je prijetio Hrvatskoj, da ako se hrvatske postrojbe nastave nadiranje prema Banjoj Luci, bili smo 10 km od Banja Luke, cijela srpska krajina, Republika Srpska u Rasulu, spremala se na veliku bježaniju prema Srbiji, on je, Amerika posredstvom njega, to je Holbrooke rekao, zaprijetili su NATO-ovim udarima ako se hrvatska vojska ne povuče i nastavi prodirati. Kasnije su se Holbrooke, kasnije pogrešili smo strašno što nismo pustili Hrvate. Galbraith je taj koji je kao zadnja jedna od hulja najodgovorniji zato što je u Dejtonskom i Pariškom mirovnom sporazumu Srbi nagrađeni Republikom Srpskom počinili genocid nad Hrvatima i Bošnjacima u Republici Srpskoj i zato nagrađeni sa 49% teritorija Bosne i Hercegovine. To je ta perfidna anglo-američka politika. Naša dijaspora imala 12 zastupničkih mjesta u Hrvatskom saboru. Smatralo se to adekvatnim obzirom na zasluge o ostvarenju samostalne Hrvatske države. Kako je i zašto došlo do redukcije na 3 mjesta? I 95. godine, nakon Oluje, donosimo promjenu izbornog zakona u kojem Hrvatska, u kojem, što se tiče sada, interesantno je to, ovo što je posebno interesantno, ne neka opća načela izbornog zakona, nego gdje se u Hrvatskoj izbornom zakonodavstvu unosi takozvana fiksna kvota gdje hrvatski državljani ili ti dijaspora, dakle hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u Hrvatskoj, imaju pravo izabrati 12 zastupnika u Hrvatski sabor. 12 zastupnika u Hrvatski sabor. I nakon 95. godine u izborima je izabrano 12 zastupnika dijaspore u Hrvatski sabor. Svi su bili iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Od Amerike, Švedske, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. Dakle, tu smo imali tih 12. Sada u daljem slijedu događaja, prateći dalje izborno zakonodavstvo, 99. godine američka državna tajnica Madeleine Albright i tada evropska diplomacija vrše ogromni pritisak na Hrvatsku, na Tuđmana, da se, što se tiče zastupljenosti dijaspore i hrvatskih državljana, da se promijeni izborni zakon i da se u njega unese takozvana primjena nefiksne klauzule. To znači da broj zastupnika koje bira dijaspora ne bude više fiksna brojka 12, nego da bude ovisan o broju izašlih birača po svijetu. I po tome izbornom zakonu, izborima
3. siječnja je izabrano četiri ili pet. Dakle, nije više bilo fiksnih 12. I što se tiče dalje sudjelovanja u izbornom procesu dijaspore i toga, 2010. godine je Hrvatskoj bila su promjene na redu, promjene Ustava, koje su bile skopčane s time da Hrvatska mora promjenama Ustava donijeti takve promjene koje će omogućiti ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Međutim, tada oporbena Milanović, Čačić, dakle SDP, Milanović je postaje šef SDP-a nakon smrti Račana, Vesna Pusić, Čačić u ime HNS-a, oni nastoje ucijeniti i ucijenjuju Hrvatsku demokratsku zajednicu, želeći, tvrdeći da neće pristati na ustavne promjene koje su nužne da bi Hrvatska ušla u Europsku uniju i traže, što se tiče broja zastupnika dijaspore, traže ukidanje potpuno ili jedan i na kraju dolazi do kompromisa na brojci 3. U zadnje vrijeme primjećuje se kako su Jugoslaveni sve glasniji u hrvatskom medijskom prostoru, kao i napadi na hrvatsku vladu. O čemu se zapravo radi? Sa kakvim se izazovima Hrvatska sreće danas? Kao što sam rekao, temelj stvaranja i obrane suverene, nezavisne, demokratske, socijalno pravedne hrvatske države, pobjede hrvatske države i hrvatskog naroda u domovinskom ratu, temelj, ključni temelj je bilo hrvatsko zajedništvo. Zajedništvo gdje smo samo snagom hrvatskog duha i zajedništva pobijedili srpsku agresiju, izvojštili pobjedu, izvojštili svoju neovisnu državu. Kada se to zajedništvo počelo potkopavati, a taj proces isto potkopavanja je počeo istovremeno kada je počeo proces i homogenizacije hrvatskog naroda. Tuđman je često govorio, i 90. godine još, 20% Hrvata ne želi hrvatsku državu. Ne želi. Puno je razloga zašto od nevjerovanja u sposobnost hrvatskog naroda da stvori očiva svoju državu. Od gorkih iskustva koje su Hrvati prošli kada su težeći za svojom državom dobili krvavo po prstima. I u vrijeme stvaranja Kraljevine Jugoslavije, i u vrijeme NDH, i u vrijeme komunističke Jugoslavije. I zbog toga je i u hrvatskom narodu postoji nešto što je ukorijenjeno, a što rezultira nevjericom u sposobnost hrvatskog naroda da stvori svoju samostalnu i očeva svoju samostalnu hrvatsku državu. Već godinama su u hrvatskom socijalnom biću sve dublji i dublji rovi se kopaju. Ono što je bilo zatvoreno nakon Drugog svjetskog rata, što je zatvoreno nakon 90. godine, mi smo to sintetizirali jednom izjavom da kada se slože i ujedine sinovi hrvatskih ustaša,
komunista i partizana, to će biti kamen temeljac za stvaranje Hrvatske države. I tako je bilo. Ali postupno je počelo dolaziti do rastvaranja toga amalgama, toga zajedništva. Opet su se počeli kopati stari rovovi. Opet na jednoj strani pobornici NDH ili njihovih načela, sa druge strane opet se javljaju recidivi komunističkog pokreta. Komunisti i dan danas optužuju Hrvate, nas iz HDZ-a, da smo mi prouzročili raspad Jugoslavije, da smo mi napali Srbe, da smo mi razorili jednu lepu državu. Jel? I to vidite kroz razne novine, medije, pisma. Imate u Hrvatskom saboru, ste imali dva tipa, jednog Stazića, drugog ovoga nesretnika iz, koji rekao da su na Blajburgu pobjednici malo pobili, Beljaka, da. Dakle, to zajedništvo kako razne medije šire kapilarno mržnju. Mržnju u hrvatskom narodu. Dijelovi hrvatskog naroda, pojedinci ili skupine počinju mrziti jedni druge. Stvara se omraza i mržnja između sjevera i juga Hrvatske, između Dalmacije, Zagreba, Hajduk, Dinamo. To su najizrazitiji primjerci kako se stvara mržnja i omraza u istom narodu. Što reći na to kada sada, osobito u zadnje vrijeme, mediji vrve od izjava i ocjena da je hrvatska vlada izdajnička, veleizdajnička, da je kvisliška, pravotac toga predsjednik države Zoran Milanović i Mostovci. Kako oni izazivaju mržnju, ako se za hrvatsku vladu, bilo koju vladu, hrvatsku vladu, kaže da je njen predsjednik i da je ona, i da je Hrvatska demokratska zajednica, da je to izdajnička, zločinačka banda, kleptomanska, kriminalna banda i organizacija, veleizdajnička, zločinačka, izdajnička, kvisliška. Kvislinci su, dakle, poruka je stvaranje uvjerenja, te treba pobiti kao bijesne pse. To je stvaranje mržnje u hrvatskom narodu. U ogromnoj mjeri to rade mediji, dobar dio medija. I nesretni predsjednik Hrvatske, nažalost. Treba će puno napora da se ti rovovi počinju zatvarati. Ali za ples tango je potrebno dvoje. Mora prestati sijanje te mržnje i toga otrova koji se sije posebno u mladima, kroz medije, portale, društvene mreže, političke nastupe, govornice, sve skupa. Ja vjerujem da će ipak glasovi razuma prevladati, a glasovi ludila i mržnje i paranoje utihnuti. Po zadnjem popisu stanovništva vidljiv je alarmantan pad cjelokupne hrvatske populacije. U vremenima autoritativnih režima prve i druge Jugoslavije Hrvati su odlazili jer su na taj način spašavali živu glavu. Zašto ljudi odlaze i sada kada imamo svoju samostalnu državu? U programu HDZ-a 89. godine mi smo u programu i na stotinama i stotinama izbornoj promidžbi ukazivali
da je komunistička diktatura, komunistički režim, da je osiromašio demografski Hrvatsku, da je on, njegova diktatura, da je dovela do egzodusa ogromnih razmjera, da se iz Hrvatske bježalo, da su odlazili iz Hrvatske, da je komunistička diktatura unazadila Hrvatsku, da su komunisti pokušali najprije spriječiti silom, nedavanjem putovnica Hrvatima da izlaze iz Hrvatske, odnosno Jugoslavije, da idu u Njemačku i dalje. I kada to nije uspjelo silom, a onda su ih poticali, otvorili granice i poticali Hrvate da izlaze iz Hrvatske. Poticali. Kažem jednu interesantnu stvar. Veljača 87. godine. Vijeće za zaštitu ustavnog poretka Hrvatske donosi odluku da se trojici ljudi vrati putna isprava. Franji Tuđmanu, Živku Kustiću i Vladimiru Šeksu. I nakon toga mi ulazimo u hrvatsko iseljeništvo tražiti potporu za stvaranje Hrvatske države. Taj proces je počeo već davno. 1848. godine u popisu stanovništva hrvatske zemlje, uključujući i lavovski dio Bosne i Hercegovine, imaju 2.200.000 Hrvata. 2.200.000 Hrvata. Nakon 1900. godine se broj Hrvata počinje povećavati. Ali istovremeno teču velike emigracije u Australiju, u Ameriku. Dolazi 1914. godina, prvi svjetski rat. U Prvom svjetskom ratu je samo od španjolske groznice ili gripe ili to 300.000 Hrvata otišlo na onaj svijet. Ista tolika brojka, preko 300.000 Hrvata je poginulo u Prvom svjetskom ratu. Između dva rata velikosrpske tiranije nad Hrvatskom, nakon 45. godine ogromni broj Hrvata je iz političkih razloga pobjegao iz Hrvatske. Dolaze godine 60. godine je isto veliki val iseljavanja, otvaraju se granice. Njemačka. Ali što ima tada tamo? Tada očevi rade, ali obitelji im ostaju tu. Šalju novce, ali obitelji im ostaju tu. 71. godine opet se na Hrvatskom događa jedna politička sjeća i opet dolazi do tada političke migracije, veliki broj Hrvata odlazi iz političkih razloga, ne žele trpjeti i živjeti u Jugoslaviji, komunističkom režimu. Imamo 90. Imamo Domovinski rat. Domovinski rat. Imamo kraj Domovinskog rata. Kraj Domovinskog rata. Dakle, mi ne možemo gledati, ne uvažavajući sve te povijesne prethodne silnice,
od 97. godine, 98. kada se reintegrira Hrvatsko Podunavlje, Istočna Slavonija, Baranja i sve skupa, i kada Dejtonskim ugovorom konačno Hrvatska postaje cjelovita, legitimno. Dakle, 2000. godina, 99. umire Tuđman, 10. prosinca. 2000. godina se tek Hrvatska tada suočava sa svim strahovitim problemima koji su vezani za stvaranje socijalne države, Hrvatske države. 10. godina, tada još nema, nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, se otvara potpunan slobodan prolaz. I Hrvati to koriste. Kao što su koristili Poljaci, kao što su koristili Česi i drugi, otvorene su potpuno granice za zapošljavanje radne snage. I tu jedan veliki dio Hrvata ulazi, odlazi u Hrvatsku. Hrvatska u Domovinskom ratu izgubila svoju industriju. Gospodine Šeks, kad pogledate unazad iz današnje perspektive, pitate li se da li je bilo i pogrešnih politika u razvoju naše neovisne države Hrvatske? Koliko je bilo i da li je bilo nekih pogrešnih politika? Bilo je, sigurno. Ali ključni razlog su ta ogromna ratna razaranja, odlazak Hrvata u bolji život. To je ogroman i težak izazov. Mi smo 10 godina izgubili 400.000 ljudi, kreativnih ljudi. Ja mislim da će Hrvatska, kao što je uspjela pronaći rješenja svi koji su vezana za njenu nezavisnost, slobodu, državu, da će pronaći rješenje i za ovo što sam ja nazvao jedan puta, da je ovo iseljavanje i staranje Hrvatske, demografski slom Hrvatske, da je to katastrofa biblijskih razmjera. Ja mislim da će hrvatska politika, kad se radilo o biti ili ne biti u ratu, da će naći izlaz i savladati toga opakoga, nevidljivog neprijatelja. Poštovani gospodine Šeks, hvala vam lijepa na ovom zanimljivom i iskrenom razgovoru. Drago mi je da ste opisali relevantne događaje naše novije povijesti i dali nam prikaz sadašnjih izazova. Dragi gledalci, ovo je za sada sve. Želim vam svako dobro, do sljedećeg puta.